الله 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 الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina. I koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju ponizno i pokorno vraćamo se svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari i svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju, serijalu emisija Vjera je ophođenje. U ovim emisijama iz serijala Vjera je ophođenje govorimo kako se ophoditi sa svim ljudima s kojima se svakodnevno susrećemo. Svakako, kako se ophoditi na najljepši mogući način s nama najbližim ljudima, oni koji su nam najbliski, a zatim općenito i sa svim ostalim drugim ljudima. Do sada u našim ovim emisijama govorili smo kako se ophoditi na najljepši mogući način s nama najbliskim ljudima, najbliskim osobama. Osobama koje su najpreče na naše lijepo ponašanje. To su naši roditelji. Nakon toga otpočeli smo govoriti kako, na koji način da se lijepo ophodimo s našom djecom. Jer djeca neće se znati lijepo ophoditi prema svojim roditeljima ukoliko to upravo ne nauče od svojih roditelja. U našem narodu se kaže kako posiješ, tako ćeš i požnjeti. Kako uzajmiš, tako će ti se i vratiti. Stoga, neophodno je da se na najljepši mogući način ophodimo prema svojoj djeci, da ih svojim primjerom podučavamo kako, na koji način se ophoditi prema drugim ljudima, kako bi se i oni na najljepši mogući način sutra ophodili prema nama. Dakle, prije svega govorili smo o vrijednostima lijepog odgoja djeteta. Koliko je to vrijedno i koje je posljedice, rezultate, plodove, blagodati, koristi, lijep dječji odgoj nosi sa sobom. Nakon toga, konkretno u zadnjoj emisiji govorili smo o dječjim pravima kod nas.
kakva to i koja prava naša djeca imaju kod nas, odnosno koje su to naše obaveze prema našoj djeci. Da li djeca imaju određena prava kod nas, odnosno što smo sve mi dužni prema našoj djeci da činimo. Pa smo u prethodnoj emisiji spomenuli određena prava naše djece kod nas. Spomenuli smo da je otac, babo, dječji dužan da svome djetetu odabere čestitu majku vjernicu. Dobru, čestitu, hajirli, majku vjernicu. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam rekao je u hadisu: žena se ženi zbog četiri stvari. Muškarci žene ženu, traže ženu za brak zbog četiri stvari. Zbog njenog imetka, zbog njenog ugleda, zbog njene ljepote i zbog njene vjere. I uglavnom na ovakav način u svakom vremenu pa i danas traže se žene. Prije svega zbog njenog imetka. Je li ona imućna, ima li imetka, koliko ima imetka, njen babo, čime se bavi i ostalo. Zatim gleda se ugled, položaj. Ukoliko dotična porodica nije toliko imućna, ali je ugledna, zbog svoga ugleda i položaja vrlo lahko može doći do novca. Zatim gleda se ljepota, jer ljepota također mnogo utiče na čvrstinu, je li čvrstoću braka, na njegov opstanak. I na kraju, većina ljudi gleda na vjeru. Na kraju. Većina ljudi, dakle, pita i za vjeru. Dakle, većina, velika većina muslimana, čak muslimana, nažalost, je li zapostavlja vjeru. Sve drugo traži imetak, ugled, ljepotu i na kraju vjeru. Pa nas Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u ovom hadisu podučava da ne budemo kao većina, da ne slijedimo većinu, kako nam je to i Allah dželle ve ala rekao u Kur'anu Kerimu: "Wa in tuti aktsara min fil ard yudilluka an sabilillah." Ako budeš slijedio većinu ljudi na zemlji, ono na čemu je većina ljudi, oni će te odvratiti od Allahovog puta. A i u ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučuje nam da uzmemo onu koja ima vjeru, da za ženu tražimo djevojku koja je vjernica, pa će nam se Allah subhanahu wa ta'ala smilovati, ukazati, spustiti svoj bereket na takav brak. Dakle, da ne budemo kao većina koja prvo traži imetak, zatim ugled, zatim ljepotu i na kraju ako se sjete vjere. Pa, djetetovo pravo kod svoga oca, odnosno očeva obaveza prema djetetu, jeste da mu nađe čestitu majku vjernicu. Hajrli. Zašto? Zato što će upravo ona ponajviše vremena provoditi sa svojim djetetom. I ona nakon Allaha subhanahu wa ta'ala najviše i učestvuje u odgoju djeteta, najviše utiče na ličnost djeteta. Najviše nakon Allaha subhanahu wa ta'ala majka učestvuje u izgradnji dječije ličnosti. Zato je neophodno da majka bude vjernica, čestita, četna, hajrli žena, supruga. Nakon toga djetetovo pravo kod svoga roditelja jeste da mu nadije lijepo ime, da ga nazove lijepim imenom, jer se po tim imenom dijete naziva i na dunjaluku i sutra će se prozivati na ahiretu. Kada nas Allah subhanahu wa ta'ala izvede sve pred sebe, sakupi nas i kada dođe trenutak obračuna, vaganja dobrih i loših dijela, Allah subhanahu wa ta'ala sve i jednog od nas prozivaće i pozivati, dozivati po našim imenima. I isto tako na dunjaluku ljudi nas dozivaju po našim imenima. Zato svojoj djeci birajmo lijepa imena, kako se ne bi stidjeli, kako se ne bi osjećali poniženo kada ih neko dozove imenom, a to njihovo ime je prezreno u narodu ili je pogrdnog značenja, nije drago ljudima i slično. Zato od djetetovog prava kod oca, naročito oca, a i majke, jeste da mu nadiju lijepo ime. U hadisu je došlo koja su to najljepša imena. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da su Allahu najljepša, da su najdraža Allahu imena Abdullah,
i Abdurrahman. Abdullah i Abdurrahman. Dakle, Allahov rob i rob svemilosnog. Dakle, ovo su Allahu najdraža imena, a nema smetnje nadijevati djeci i druga imena koja su svakako lijepog značenja, korisnog, lijepog značenja, jer se često kaže da ime ukazuje na ličnost osobe, da ime mnogo, mnogo govori o samoj osobi. Pa dakle, nadijevajmo djeci imena, lijepa imena. Ukoliko nismo znali, pa smo djetetu nadjenuli neko ime, kasnije smo saznali da je to ime lošeg, pogrdnog značenja, nema smetnje. Naprotiv, preporučeno je promijeniti takvo ime. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ukoliko bi čuo da nekoga od njegovih ashaba neko doziva po imenu, to ime loše zvuči, pogrdnog je značenja, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem mijenjao bi ga odmah. Odmah bi ga mijenjao i govorio: od danas se zoveš tako i tako. Od danas se zoveš tako i tako. Zatim, nakon toga, od prava djeteta kod svojih roditelja jeste da mu zakolju akiku. Kada dođe na ovaj svijet, kada se rodi, da mu babo zakolje akiku, odnosno kurban. Da se tim kurbanom, žrtvujući taj kurban, zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodati potomstva, na blagodati dolaska novog člana porodice. U hadisima je preporučeno da se za muško dijete kolju dvije ovce, a za žensko dijete kolje jedna ovca. Ko je u mogućnosti, ko nije u mogućnosti, onda, ako Bog da, nema smetnje da se za muško dijete zakolje pa makar i jedna ovca. Ko nije u mogućnosti, najbolje je dakle zaklati sedmi dan. Ko nije u mogućnosti, nikako, neka odgodi do 14. dana. Zatim, ako ne bude nikako mogućnosti, neka odgodi do 21. dana, pa kasnije, ako ne bude u mogućnosti, tada neka zakolje onda kada bude u mogućnosti. Iako islamski učenjaci, poput imama Ahmeda, rahimahullahu ta'ala, i drugi, preporučuju roditeljima, ako znaju da će doći u dogledno vrijeme do novca, da pozajme novac za taj kurban, tu akiku, nakon, jeli, dolaska novog člana njihove porodice, i da dakle zakolju akiku na vrijeme sedmi dan. Da se zakolje sedmi dan. I zasigurno od djetetovih prava kod njegovih roditelja, naročito babe, naročito oca, jeste da ga izdržava, da svoj imetak troši na njega, na svoje dijete. I prošli puta smo spominjali šerijetske tekstove, dakle kuranske ajete, hadise i govore islamskih učenjaka, da je otac dužan da izdržava svoje dijete. Otac je dužan da troši svoj imetak na svoju djecu. Naročito dakle da im obezbijedi jelo, piće, krov nad glavom, da vodi računa o njihovom zdravlju. Kada je otac dužan da obezbijedi djeci hranu i piće i odjeću i krov nad glavom, onda zasigurno liječenje, kada dođe u pitanje njihovo zdravlje, onda jeli obavezan je i da se pobrine za njihovo liječenje. Zatim, od djetetovih prava kod svojih roditelja jeste da posmatraju ga roditelji ravnopravno. Ravnopravno, na isti način kao što se ophode, posmatraju i drugu njegovu braću ili sestre. Dakle, ravnopravnost među djecom jedno je od prava djece kod njihovih roditelja. Roditelji, svejedno o kome se radilo, da li bio otac ili majka, moraju se pravedno ophoditi prema svojoj djeci. Pravednost je posebna vrlina i trebala bi da to neizostavno bude vrlina svakog vjernika i svake vjernice. Svako dobro postiže se sa pravednošću. Svako dobro postiže se sa pravednošću. Čak, kako kažu islamski učenjaci, makar čovjek bio loš, makar čovjek bio iskvaren, ali ukoliko bude pokvaren, očekivati je njegovom popravku. Očekivati je da se taj čovjek popravi i očekivati je da taj čovjek zbog svoje pravde postigne određene rezultate. Kaže Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala, uzvišeni Allah prije će
pomoći nevjerničku državu koja je pravedna, nego li će pomoći vjerničku muslimansku državu koja je nepravedna. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala prije će pomoći pravdu, pravednu državu, makar ona bila nevjernička, nego što će pomoći nepravednu državu, državu kojoj vlada i kojom vlada nasilje, nepravda, pa makar ona bila i muslimanska, makar ona bila islamska. Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u svojoj knjizi Kur'an i Kerimu obavezuje na pravdu. Allah subhanahu wa ta'ala voli pravdu, ne voli nepravdu, obećava sigurnu kaznu zulumčarima, nasilnicima, nepravednicima. Kaže uzvišeni Allah u hadisi kuciju da je on sam sebi zabranio nepravdu. Inni haramtu zulme ala nefsi, vaja'altuhu bejnekum harrama felate zalimu. Doista sam ja sam sebi zabranio nepravdu, nasilje, i zabranio sam nepravdu među vama. Zato nemojte jedni drugima činiti nepravdu. Nije nam dozvoljeno da se nepravedno ophodimo prema bilo kome od ljudi. Pa zar da nam bude dozvoljeno da činimo nepravdu, nasilje prema našim roditeljima, našoj djeci, da ih ne gledamo ravnopravno i slično. Također Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže u hadisu kod imama Muslima, dakle vjerodostojnom hadisu, doista će pravedni biti kod Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu, nakon što nastupi drugi svijet, bit će na mimberima od nura, svjetlosti, sjedit će na posebnim mimberima koji će sjati od nura, od svjetlosti. To su oni koji su bili pravedni u svojim presudama, koji su bili pravedni u svojim porodicama i svemu onome nad čime su imali ovlasti. Prema tome su bili pravedni. Dakle, prema svojim porodicama, prema onim na čemu smo imali ovlasti, to su naša djeca, mi na njima imamo ovlasti, prema njima moramo biti pravedni. Dakle, zasigurno pravednim postupanjem prema svoj djeci pridobit ćemo djecu. Djeca će nas voljeti, djeca će biti u našoj blizini, prihvatat će sve od nas, ukoliko budemo pravedno postupali. Međutim, ukoliko roditelj bude volio jedno dijete više od drugoga, nagrađivao jedno dijete više od drugoga, više mu pažnje posvećivao, zasigurno tog drugoga sutra može da očekuje samo hladan odnos. Može da očekuje da i on, to dijete kome se malo posvećivalo pažnje, a drugima više, da sutra i ono dijete posveti više pažnje nekome drugom nego svome roditelju. A zasigurno da se zbog takvog roditeljskog odnosa može pojaviti i mržnja, zavist spram druge braće, drugih sestara. Kao što nam je to poznato iz sure Jusuf, alihissalatu veselam, dakle iz sure Jusuf, kada su njegova braća osjetila da babo Jakub više voli Jusufa, tako su oni mislili, iako je Jakub, alihissalatu sam bio pravedan u svemu, to on je bio vjerovjesnik, poslanik, Allaha dželle vala, zar da on bude nepravedan, Bože sačuvaj. Međutim, oni su to tako sebi umislili da Jakub više posvećuje pažnje, da više voli Jusufa od njih, pa su mu počeli kovati spletke i poznato nam je kroz suru Jusuf na šta sve je nailazio Jusuf alihissalatom, na koja iskušenja, ne da će tegobe, probleme, upravo zbog svoje braće. Zato, dakle, trebamo biti pravedni prema svojoj djeci. I otac i majka moraju se pravedno, na isti način, ravnopravno, ophoditi prema svojoj djeci. Dakle, što se tiče te pravednosti, ravnopravnosti, u odnosu spram djece, bilježi se od Numana ibn Bešira, radijallahu anhu, da je rekao: moj babo mi je dao nešto od imetka. Dakle, Bešir dao je svome sinu Numanu nešto od imetka. U pojedinim hadisima, odnosno citatima, verzijama ovog hadisa spominje se da mu je dao palmu. Pa je majka Amra, kaže Numan, priča svoj događaj sa babom i majkom. Babo Bešir dao mu je određeni poklon, a Amra, majka Numanova, rekla je:
tvojim postupkom ja neću biti zadovoljna sve dok ti za njegovu ispravnost ne posvjedoči Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Ako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je dobro to kako si postupio, da si ispravno postupio, i ja ću ti posvjedočiti i ja ću stati uz tebe. Međutim, neću stati sve dok ti poslanik alejhi salatu vesselam ne posvjedoči ispravnost tvog postupka. Kaže Numan, pa je baba otišao do Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi mu on posvjedočio za ispravnost njegovog davanja svog imetka meni. Nakon što ga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem saslušao, upitao je: "A jesi li tako postupio sa svojom djecom? Jesi li na takav način, davajući imetak Numanu, jesi li na takav isti način postupio prema svoj djeci?" Pa je rekao: "Otac, ne, nisam. Dao sam samo svome sinu Numanu. Drugoj djeci, drugim sinovima i kćerima nisam dao. Drugim sinovima, kako se spominje u pojedinim citatima, da je imao samo sinove. Drugim sinovima nisam dao." Pa je vjerovjesnik alejhi salatu vesselam rekao: "Boj se Allaha i budi pravedan prema svojoj djeci." Prema svojoj djeci budi pravedan. I hadis bilježe Buhari i Muslim. I ovaj hadis ima brojni citate. U drugom citatu kod imama Buharije stoji da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon što je saslušao Bešira i saznao je da je dao samo Numanu poklon, rekao je: ako je tako kako mi pripovijedaš, da si nagradio samo Numana, da si samo njemu dao poklon, onda mene ne uzimaj za svjedoka. Ja ti neću svjedočiti za taj tvoj postupak da je on ispravan. Ako si tako postupio, samo Numanu dao, ja ti neću svjedočiti. Pa je rekao: doista ja neću da svjedočim nepravdu. Allahu akbar. Dakle, to je nepravedno postupanje. Ja neću da svjedočim za nepravdu. Kod imama Muslima u drugom citatu stoji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Beširu: potraži nekog drugog mimo mene za svjedoka. Nekog drugog traži za svjedoka, ja ti neću svjedočiti. Zar ne bi volio da sva djeca prema tebi podjednako postupaju? Zar očekuješ i zar voliš da samo taj tvoj sin Numan, samo jedan sin da prema tebi lijepo se ophodi, a drugi da ti čini nepravdu, nasilje, zulum, da se ne ophodi lijepo prema tebi? Ne bi volio ni tako. Volio bi od sve djece lijepo ponašanje da doživiš. Pa isto tako, lijepo se ophodi prema svoj djeci. Pravedno, na lijep način ophodi se prema svojoj djeci. Zbog toga islamski učenjaci su složni da je pokuđeno i pogubno biti nepravedan prema djeci. Dakle, prema vlastitoj djeci potrebno je da čovjek bude pravedan, jeli, po pitanju darivanja i ostalog. Čak se prenosi od naših ispravnih prethodnika da su insistirali, da su zahtijevali, oporučivali, savjetovali da otac, majka budu pravedni prema svojoj djeci, čak, subhanallah, i u broju poljubaca. Koliko će puta poljubiti jedno dijete, isto toliko puta treba poljubiti i drugo dijete. Subhanallah. Takva bogobojaznost je razlog uspjeha tih naših prethodnika, naših prvih generacija. Dočim kod nas, jeli, nema ove ravnopravnosti i pravednosti. Kaže imam Ahmed rahimahullahu ta'ala, nije u redu da roditelj više izdvaja neko dijete nad ostalom djecom, dakle da više voli jedno dijete nad ostalom djecom. Kako pravedno podjednako postupati prema svoj djeci? Ovdje je bitno da razgraničimo dva pitanja. Izdržavanje djeteta i darivanje djeteta. Izdržavanje djece i darivanje, davanje poklona djeci. To nije isto. U prošloj emisiji detaljnije smo malo govorili o izdržavanju djeteta. Da je to obaveza, međutim kako? Nisu nam sva djeca iste dobi. Sva naša djeca nemaju iste potrebe. Pa kako ih izdržavati? Kako ih pravedno izdržavati? Pod pravednim izdržavanjem misli se da svakom djetetu damo ono što mu je potrebno, da ispunimo njegovu potrebu. Pa zasigurno, dakle, onaj koji je stariji ima veće potrebe za razliku od onoga koji je mlađi, koji je možda novorođenče i slično.
nemoguće je i čak je nepojmljivo, nerazumljivo da na isti način svu svoju djecu izdržavamo. Zašto? Zato što to nije njima samima potrebno. Jedno ide na fakultet, drugo ide u predškolsko. Ili, dakle, tek je krenulo u školu. Potrebe onoga na fakultetu nisu ni blizu poput potreba onoga koji je, jeli, tek krenuo u školu. Daleko, daleko su veće potrebe onoga koji je na fakultetu i slično. Dakle, kada je riječ o izdržavanju, pod pravednim izdržavanjem, misli se da se svakom djetetu ispuni njegova potreba. Onoliko koliko je potrebno djetetu da se zadovolji njegova potreba, toliko mu se i daje, toliko se troši i metak na njega, toliko se izdržava. To se misli pod pravednim izdržavanjem. Međutim, pod pravednim darivanjem, davanjem poklona, misli se da se, dakle, jednako daju pokloni svoj djeci. Dakle, ovdje se ne gleda da se jedno nagradi više, drugo manje. Već se, dakle, podjednako daje. Prilikom udjeljivanja, prilikom davanja imetka, jeli svoga u vidu poklona, prilikom darivanja i slično, potrebno je biti pravedan. Potrebno je biti, jeli, ravnopravan među svom djecom. Kažu islamski učenjaci da je od ravnopravnosti, da je od pravednosti prilikom nagrađivanja, prilikom darivanja, prilikom davanja poklona, da se daje onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala, kako je uzvišeni Allah dželle ve'ala propisao da se dijeli imovina nakon smrti. Odnosno, kako se dijeli miras. Da se na takav način i daju pokloni. Pa je propisano da muškoj osobi pripada duplo više od ženske osobe. Dakle, ukoliko se dadne jedan poklon ili određena vrijednost ženskoj osobi, dakle kćerci, da se duplo više dadne muškarcu. Tako je Allah subhanahu wa ta'ala propisao, jeli, i Allah subhanahu wa ta'ala najbolje poznaje naše potrebe, najbolje poznaje ono što koristi jednima i drugima. Dakle, neophodno je ovdje razgraničiti izdržavanje i darivanje. Kod izdržavanja pravedni smo kada? Kada svakom djetetu ispunimo njegovu potrebu. Dočim kod darivanja pravedni smo kada dajemo jednom djetetu, obavezno moramo dati i drugom djetetu. Ukoliko su nam samo muška djeca, onda im dajemo isto. A ukoliko su, kako kažu islamski učenjaci, jeli, imamo i muške i ženske djece, onda muškoj djeci dajemo duplo više nego ženskoj djeci, a Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Ovih dječjih prava kod nas je još, pa ćemo uz Allahu dozvolu nastaviti u našoj narednoj emisiji govoriti o tim dječjim pravima kod nas, odnosno našim obavezama prema njima. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas poduči našoj vjeri, da nas vrati našoj vjeri na najljepši mogući način. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammed وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله والله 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 الله والله والله